Tri osobe koje trebate pronaći u životu. Ako još niste, svemir će ih poslati kada dođe pravo vrijeme za to. Život se sastoji od ljubavnih odnosa koji nas griju u ekspanziji i pomažu nam da rastemo. Svi odnosi igraju ulogu u našem razumijevanju života i razvoju našeg karaktera, ali neke veze su posebnije od drugih. Postoji mnogo različitih vrsta odnosa koje možete imati u životu, ali i postoji neka vrsta koje su u potpunosti bitne za vaše putovanje na ovoj planeti. Poslušajte koje je to potrebno tri vrste ljudi pronaći u svom životu. Vašu srodnu dušu. Vaša srodna duša je ona duša s kojom ste kliknuli na svim razinama. Doslovno je nemoguće da se tom dušom osjećate nelagodno. Ponekad se možete i prepirati jer uvijek sve riješite i to na kraju samo jača vaš odnos. Možete biti odvojeni tri godine od te osobe, ali kada se ponovno sretnete kao da se ništa nije promijenilo jer rezonujete na svim mogućim razinama. Kada se susretnete, možete imati čudan osjećaj prisutnosti kao da ste izabrali uključiti tu dušu u svoj život i prirođenju. Ovaj neobičan osjećaj prisutnosti često puta izlazi iz činjenice da dijelite prošle živote s tom osobom i odlučili ste doći ovdje da zajedno obavljate misiju. Suprotno vjerovanju pop kulture, vaša srodna duša ne mora nužno biti suprotnog spola. Niti vaš životni partner može da se pojavi kao vaša majka, vaš brat, sestra ili najbolji prijatelj svaka osoba suosjeća svoju srodnu dušu u nekom trenutku u svom životu ako ju još niste našli očekujte da će se to dogoditi u budućnosti vaše ogledalo vaše ogledalo je osoba koja vam govori stvari onakve kakve jesu ona je iskrena s vama nije je briga hoćete li biti povrijeđeni ali to što ne brine o vašim osjećajima omogućuje joj da napravi uticaj koji će vam donijeti transformaciju ne govorimo ovdje o bezobrazluku, govorimo o prijatelju koji će vam reći kad niste na pravom putu ili kada se ne ponašate onako kako biste trebali. Često se događa da i vi imate istu ulogu u životu te osobe i s tog razloga vi djelujete kao ogledalo jedna drugome, a odražavate područja na kojima je potrebno raditi. Možete raspravljati češće nego što je potrebno, ali ispod tih argumenata laži iskrena briga koja se ne može poljuljati. Ponekad svi trebamo nekoga da nas probudi kada prestanemo biti otvoreni. Vaš zaštitnik, vaš zaštitnik je vaš mentor, učitelj, vodič. On vam pruža nadahnuće, ohrabrenje i povratne informacije o vašem životu. Vodi vas i pomaže vam u teškim situacijama. Nekim ljudima njihov zaštitnik može doći u obliku jednog člana porodice a drugima se to može pojaviti kao učitelj ili trener važno je imati nekoga kome se možete obratiti kada vam je teško nekoga koji je uvijek u mogućnosti potaknuti vas i ponuditi vam upute na vašem putovanju kad dublje zaronite u svoje putovanje vaš zaštitnik će postojati manje osoban on se ispočetka može pojaviti kao član porodice ili prijatelj a zatim nakon što shvatite svoju univerzalnost i povezanost sa svime, mjesec, zemlja i duhovi prirode će postati vaši zaštitnici. Umjesto da tražite odgovor od učitelja, tražit ćete odgovor izravno od izvora. To su tri arhetipske osobe od kojih će vam svi imati koristi u svojim životima. Ako ste dovoljno sretni da ih imate, borite se za njih i poštujte ih. Ako ih još niste sreli, nastavite raditi na vlastitom razvoju i svemir će ih poslati vama kada bude pravo vrijeme za to tekst preuzet sa atmahaer treća dimenzija